Računalni tehničar i CNC programer je kombinacija strojarstva i računalstva. Računalni tehničar bavi se sastavljanjem, servisiranjem i održavanjem sklopovske opreme ili hardvera računala te instalira gotove programe u računalo. Također dograđuje dodatnu opremu i proširuje rad računala. CNC tehničari upravljaju obradnim procesima suvremenim računalom upravljanih strojeva, CNC strojeva. Njihov obrazovni profil zasniva se na klasičnom strojarstvu, elektrotehnici, informatici i programiranju. Osposobljeni su za izbor odgovarajućih materijala i projektiranje tehnoloških procesa, pripremu i održavanje strojeva i alata, izradu predmeta na strojevima i sl. Pohađaju program računalni tehničar u strojarstvu, steče se temeljna teorijska i praktična znanja koja se odnose na primjenu računala u svim područjima strojarstva, to jest osposobljavate se za projektiranje, vođenje, regulaciju i upravljanje svim vrstama strojnih elemenata, strojarskih instalacija, kao i procesa koji se u njima odvijaju isključivo pomoću računala. CNC upravljanje je upravljanje alatnim strojevima pomoću posebnih kodiranih naredbi programskog jezika G naredbe koje se učitavaju u upravljačkom računalu. Računalni tehničar i CNC programer je zvanje koje se mnogo traži na tržištu rada.